Zajedno sa najvećim svetskim markama iz oblasti kućne tehnike, Vox Electronics izlaže već 5. godinu za redom svoje proizvode na IFA 2019 sajmu tehnike u Berlinu u hali 9. Štand na sajmu nije bio dovoljan da primi kompletan asortiman inovativnih proizvoda, pa su prikazani samo najnoviji i najsavremeniji Vox Electronics uređaj za domaćinstvo. Uvek prepoznatljiv deo Vox ponude, televizori su i na ovogodišnjem sajmu zauzeli bitno mesto. Modeli Ultra HD 4K iz premium klase sa dijagonalom ekrana od 65 i 75 inča unapređenog dizajna i zvuka, kao i preglednijim smart softverom i HDR tehnologijom, donose jedan potpuno novi nivo vizualnog kvaliteta i uživanja u prikazanoj slici i sadržajima. Pažljivo osluškujući zahteve globalnih trendova, već naredne godine nam stižu i TV modeli 8K rezolucije uz televizore sa vrhunskim OLED panelima. Vox Electronics je ove godine značajno otišao korak napred sa ponudom veš mašina. Novi modeli te serije, pored velikog kapaciteta pranja od 7 do 8 kg, posebno se ističu modernijim dizajnom i prisustvom naprednih funkcija, pomoću kojih je pojednostavljeno svakodnevno korišćenje ovih nezaobilaznih uređaja u svakom domaćinstvu. Pored mnogobrojnih poboljšanja, novi modeli imaju izrazito izdržljive inverter motore i bubnjeve od nerađujućeg čelika, što doprinosi značajno dužem radnom veku. Posebno bismo istakli i visoku energetsku klasu A+++, koja značajno smanjuje račun za utrošenu električnu energiju. Kada je reč o mašinama za sušenje veša, Vox Electronics je naporno radio na njihovom unapređenju, pa ove godine možemo videti poboljšane modele. Uređaj velikog kapaciteta za sušenje, zasnovani na tehnologiji kondenzacije, od sada posjeduju i LED ekran koji značajno olakšava biranje programa, podešavanje funkcija i u svakom trenutku pruža uvid u radni status mašine. Ove godine smo predstavili nove modele mašine za pranje posuđa LC13A1EB i LC15A22IX. Praktični i veoma korisni uređaj pružaju potpuno novu estetiku i funkcionalnu dimenziju u odnosu na ranije uređaje. Razlikuju se od prethodnih jer imaju više mesta za posuđe, a pored funkcionalnog, novi modeli su unapređeni i u estetskom smislu, jer posjeduju elegantan panel sa sistemom LED svetlosnih indikatora, pomoću kojih uređaj obaveštava korisnika o radnom statusu pranja, ispiranja i sušenja posuđa. Vox Electronics frižideri imaju posebno mesto u našem portfoliju kućnih uređaja kao čuvari svežih namirnica. Savremeniji i moderniji, uz pomoć no-frost funkcije koja vas lišava potrebe periodičnog otapanja i čišćenja frižidera od nagomilanog leda, dostupni su u puno varijanti kapaciteta i mogućnosti, čak do 2 metra visine, izrađeni od inoksa. Među modelima u ponudi se posebno izdvaja uređaj sa crnim elegantnim staklom i LED ekranom koji prikazuje tačnu temperaturu rada uređaja. Ugradna tehnika je postala važan deo Vox Electronics asortimana zbog sve veće popularnosti među krajnjim korisnicima. Sa velikim izborom u ovoj kategoriji uređaja, Vox Electronics nudi kompletno opremljenu kuhinju. U kontekstu prethodnog ističemo nove indukcione ploče koje brže greju, trošeći manje električne energije tako što grejnu zonu prilagođavaju obliku posude koja se greje, sprečavajući gubitak energije koji se dešava kod klasičnih ringli. Uz Vox Electronics indukcionu ugradnu ploču, kafu možete skuvati praktično za samo 20 sekundi. Kategorije bez koje se više ne može ni zamisliti normalno funkcionisanje današnjeg domaćinstva jesu mali kućni aparati, a Vox Electronics posjeduje konstantno široku i bogatu ponudu. Među mnogobrojnim izdvajamo parnu stanicu za peglanje DPS 6220, koja je praktično za 1 minut već spremna za korišćenje. Varijabilno podesiva para sa pritiskom od 3,5 bara i jakim udarom pare od 120 G u minuti omogućava lako peglanje uz keramičku ploču bez lepljenja tkanine. Zatim je tu i novi blender sa staklenom posudom pomoću koje je moguće blendirati tvrdo voće, povrće i led. Istovremeno je veoma praktičan za korišćenje i sa velikim brojem brzina. Na kraju vam predstavljamo jedan potpuno nov uređaj u Vox Electronics ponudi, a to je friteza FT 5410. Uređaj od nerađujućeg čelika, sa kapacitetom od 3,5 litara i velikim providnim prozorom sa uvidom u tok pripreme hrane, a koju nakon završetka rada, čim se ohladi, možete lako ubaciti u sudomašinu na pranje. Sve ono što je prikazao u domenu inovativne kućne tehnike na IFA 2019 manifestaciji najbolja je potvrda dominacije Vox Electronicsa kao vodećeg domaćeg proizvođača aparata za domaćinstvo na ovim prostorima.